draga braćo i sestre, u vjeri Kristovoj. Korizma kao da ovaj puta traje duže i više od godinu dana. Pitanja i neizvjesnosti s kakvima se još nismo nosili. Životni temelji postavljeni su u pitanje i upravo nas sve to vodi prema Uskrsu, onoj Kristovoj pobjedi nad smrću, nad grijehom, nad zlom, nad besmislom. On je istinski život i taj nam život donosi. Trpi s nama i za nas. Ova Božja kateheza korone virusa, kada smo još upućeniji jedni na druge, kao da nas želi osvijestiti da tražimo nove životne pravce, da se ostavimo grijeha koji nas razdvaja, a tragamo za riječima i djelima koja nas čine braćom i sestrama jednog nebeskog Oca. Ovo je vrijeme ustrajne molitve u kojem se učvršćuje nada i vjera. Kako napisa Pavao Rimljanima, ako smo doista s njime srasli po sličnosti smrti njegovoj, očito ćemo srasti po sličnosti njegovu uskrsnuću. Znamo doista, Krist uskrišen od mrtvih više ne umire, smrt njime više ne gospoduje. Od sada nam je živjeti Krist, po Kristovu u novosti života. Stoga svima vam želim radost uskrsne pobjede, snagu Kristova predanja i poslušnosti očevoj volji i puninu života koju donosi svojim uskrsnućem. Vodio nas Krist do vječnosti, jer smo njegovi i to želimo biti, uskrsli vas ispunio svojim životom, sretan i blagoslovljen uskrs.